stremite cilju koji je, dvije točke, proživjeti zemaljski život tako da bude koristan za dušu i živite na zemlji tako da ste svaki trenutak spremni biti opozvani od Oca. To znači da možeš umri danas i da se ne bojiš i da si sretan da ideš u kraljestvo. I zadnji odlomak kaže, idete u novi život. Misli se kad ostaviš tijelo. Pobrinite se da vam On zasija nebeskom ljepotom. Da sve što vam je Otac pripremio u vječnosti smijete primit iz ruku Oca. Ali jao si ga vama. Je li vi vidite da On rekao jao si ga vama? I to dva puta. Ali jao si ga vama ako život na zemlji zamijenite za postojanje u onostranom koje da bi se promijenilo košta beskrajni napor i gdje se s patnjom i mukom uz kajanje sjećate neiskorištenog zemaljskog života. Ovo vam se od milja naziva pakao. Kajanje zbog neiskorištenog zemaljskog života, muka i patnja zbog odvojenosti od Oca i odsutnosti svjetla i snage.